Kanton Središnja Bosna je prvi kanton koji je izabrao izaslanike za Dom naroda Parlamenta Federacije BiH. Iz reda Hrvatskog naroda izabrani su Lidija Bradara, Mirko Batinić i Dražen Matišić iz HDZ-a BiH. Pored ta tri izaslanika u Dom naroda izabrani su i Refik Poparić iz reda Bošnjačkog i Nikola Simić iz reda Srpskog naroda. Izražavam zadovoljstvo što smo danas izabrali izaslanike za Dom naroda Federacije, što je također jedan od prvih koraka za uspostavu vlasti u Federaciji, jer bez Doma naroda Federacije ne može se ništa napraviti u Federaciji, ne može se izabrati predsjednik Federacije i vlada Federacije. Posebnim zaključkom kojeg je predložila Lidija Bradara, predsjednica Kluba Hrvatskog naroda u Saboru kantona Središnja Bosna, od zastupnika u Saboru je zatraženo da se izjasne o prijedlogu da Josip Kvasina, koji je u prvom dijelu konstituirajuće sjednice Sabora 21. prosinca jednoglasno potvrđen za jednog od tri člana rukovodstva najvišeg zakonodavnog tijela u kantonu Središnja Bosna, obnaša dužnost predsjedatelja Sabora do izbora druge dvojice članova rukovodstva iz reda bošnjačkog i srpskog naroda, odnosno do popunjavanja kompletnog rukovodstva. Većinom glasova zaključak je usvojen. Danas smo obavili ono što smo trebali na prošloj, to jest podržati liste koje su dobile, koje su ovjerene od strane Centralne izborne komisije. Na sljedećoj sjednici će klub Bošnjaka i klub Srba iz formalnih razloga, pošto je jedini kandidat, ponovo predložiti ako treba iste kandidate i to će biti nova tačka dnevnog reda i novo glasanje i nadam se da će dobiti potrebnu većinu. Nikola Simić, predsjednik kluba Srpskog naroda u Saboru kantona Središnja Bosna, nije zadovoljan. Zatražio je da se glasuje po principu vitalnog nacionalnog interesa. Hvala Bogu da ću to obratiti Ustavnom sudu, jer ovo je školski primjer vitalnog nacionalnog interesa. Znači imate tamo izrijeko navedeno 8 stavki, zadnja je pravo naroda za bilo šta, ali ovo je ono što je baš postavljeno, pravo naroda da bude biran i pravo naroda da odlučuje. Unutar bošnjačkog naroda postignut je dogovor o formiranju parlamentarne većine na osnovu sporazuma SDA, HDZ BiH, Demokratska fronta. Naš iz SDA delegat je prošlo u Dom naroda, a zamjenik predsjednika skupštine bi trebao da bude iz Demokratske fronte i mi ćemo to ako Bog da ispoštovati.